Politička kriza u Libanu je ušla u novi mjesec. Već dva mjeseca kako ova zemlja nema predsjednika, ranije je bilo problema oko uspostave jedinstve nacionalne vlade. Prije toga se javio problem na sjeveru zemlje kod palestinskog izbjegličkog logora Nahrul Bared i tako dalje. Sve ove domaće afere svoje korijene imaju u inostranstvu, što su priznali i sami libanski zvaničnici i politički analitičari. Međutim, za posljednje nemire koji su se desili u Bejrutu i prilikom kojih je poginulo i više libanskih građana, kako to tvrde analitičari, kriv je premijer Fuad Signore i njegova krnja vlada. Mirne demonstracije libanskog naroda protiv nastavka političke krize u Libanu uslijed djelovanja još uvijek neotkrivenih zakulisanih faktora su odvučene ka nasilju, u kojem je nekoliko desetina osoba ubijeno i povrijeđeno. Lideri opozicionog bloka 8. marta za ove nemire